Dobrodošli nazad. Nekoliko puta smo u emisiji spomenuli, a i vidjeli reakciju Milana Bandića na to što se održavalo u 16 sati u subotu na Središnjem trgu u Zagrebu. Dakle, upravo prosvjed protiv njega pod nazivom Dosta je. Nama u studiju stigla jedna od organizatorica, dakle Iva Marčetić, Pravo na grad. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan. Prije svega pitanje, kako ste zadovoljni odazivom ljudi? Više nego zadovoljni. Više od 21.000 ljudi je izašla u subotu na trg da pokaže da im je dosta gradonačelnika Milana Bandića. Da, puno se kalkuliralo o toj brojci. Dakle, sad je konačno onda prema, jesu li to podaci MUP-a ili... To su podaci izračuna koji se radi matematičkom preciznošću. Dobro. Dakle, poruke koje ste željeli poslati, idemo čuti još jednom. I što kažete na to? Jesu li zapravo one došle do onog kritičnog broja ljudi? Kada govorimo o Milanu Bandiću, evo i danas je bio u studiju kod nas u Novom danu Pavle Kalinić, koji je rekao, gledajte, uvijek će biti ljudi koji će za njega glasati. Mislim, normalno. Ali hoće li biti u tolikom broju da ponovno dobije gradonačelnički mandat? Ja nisam politička analitičarka. Ja se nadam da neće i ja se nadam da smo jučer pokazali da ovaj smjer u kojem grad ide nije nešto što građani žele. Prekjučer, odnosno. Dobro. U kojem smjeru prema vašem mišljenju gradi, da idemo to ponoviti? Što ste ključno komunicirali? Ključne poruke ovog prosvjeda su bile zapravo da se ne donese generalni urbanistički plan Zagreba, kojim Milan Bandić zapravo planira na neki način opljačkati ovaj grad za 110 hektara javnog zemljišta i mnoge druge stvari koje su unesene u taj dokument, koje zapravo nisu razvojne. Taj cjelokupni dokument nije razvojni plan grada Zagreba. On je zapravo samo niz pogodovanja nekim budućim investitorima ili nekim određenim već poznatim investitorima. Znači, ono što mi imamo pred sobom je jedan krnji dokument koji ne govori o tome gdje ćemo mi biti za 5, za 10, za 15 godina, kako ćemo se nositi sa izazovima sadašnjice, kako ćemo se nositi sa problemima koje u Zagrebu živimo, kao što je nedostatak priuštivog stanovanja, kao što je infrastruktura koja se raspada, pogledajte naše mostove, kao što je činjenica da zapravo tramvajske pruge nisu produžene ni jedan metar u zadnjih koliko već godina. Sa takvim, kao što su recimo posljedice klimatskih promjena sa kojima ćemo se morati nositi. Mi imamo dokument koji je zapravo provedbeni dokument koji pogoduje nekim određenim interesima, svakako se ne odnosi na potrebe građana. Ono što je zahtjev i u čemu se slažu sva stručna udruženja je da taj GUP naprosto treba poslati u povijest i da trebamo krenuti u novu izradu novog dokumenta koji zapravo ima u sebi i sadrži svu ovu ideju da se grad treba razvijati, a ne da se gradom treba pogodovati. Ono što smatramo da se ne može desiti, vjerovatno se ne može desiti da se napravi novi razvojni GUP dok god imamo ovakvu vlast u gradu. Dobro, jeste li u izradi ovog GUP-a? Uvijek kad smo pitali tu drugu stranu, dakle stranu Milana Bandića, rečeno je da svi zainteresirani, dakle zainteresirana javnost, mogu sudjelovati u raspravama. Jeste li kad bili pozvani na jednu raspravu u GUP-u? Rasprave po zakonu su javne i one traju dva tjedna. Postoji grad da organizira jednu javnu prezentaciju u kojoj službe grada zapravo prezentiraju građanima GUP, što je svakako premalo. Podsjetimo se, gradonačelnik kao prvo nije htio organizirati javnu raspravu za ove izmjene i dopune GUP-a, te kad ga je ministarstvo pritisnulo je to napravio i to je napravio u periodu kada je većina ljudi u Zagrebu ili na godišnjem odmoru ili radi sezonu na obali, ali opet uspjeli smo se organizirati i civilno društvo i stručne udruge i inicijative u gradu Zagrebu i zapravo na neki način proširiti glas o ovome. Stiglo je 31.000 primjedbi na GUP. Znate koliko je prihvaćeno? Niti jedna. Znači, građani itekako učestvuju u raspravama. Građani u gradu Zagrebu su uvijek jako zainteresirani za to šta im se sprema preko GUP-a, ali gradonačelnik i njegove službe ne slušaju. Dobro. Sudjelovali su neki od stručnjaka koji su nam također bili u studiju. Kažu isto ovo što i vi. Dakle, niti jedna primjedba nije prihvaćena. Struku se uopće pitalo nije. Upozorili ste na još nekoliko ključnih problema u gradu. To je sigurno zbrinjavanje komunalnog otpada, kao što ste sad spomenuli za GUP. Moramo imati takav projekt koji će gledati unaprijed 20 godina. Čini mi se da se, što se zbrinjavanja otpada tiče, u Zagrebu nije gledalo ni 50 godina unaprijed. Apsolutno. Mislim, mi svi živimo ovaj kaos koji gledamo sa hrpom nekih kontejnera za koje ne znamo zašto su tu. Imamo, ne znam, recimo... Duže prepunih. Prepunih. Imamo, recimo, 5 kontejnera za papir, ni jedan za komunalni otpad. I tako je neki kaos na našoj ulici. Ono što zapravo znamo i što je bila odluka gradonačelnika je da nam
uz takav kaos poveća račune za otpad koji bi recimo za mnoga kućanstva u Zagrebu nekoliko puta poskupila zapravo račun za odvoz otpada. Mi znamo da je Zagreb postaje sve skuplji i skuplji za život, sve teže živjeti ovdje i onda nekako je uvredljivo da zapravo gradonačelnik nam odredi da moramo još više plaćati da bi živjeli ovdje, a imamo zapravo još goru uslugu. Ta njegova odluka i taj način na koji je to postavljeno zapravo je sada izazvana odlukom Ustavnog suda, ali vidit ćemo šta će se s tim desiti. Poanta je, naš gradonačelnik nije htio nama izaći u susret i smanjiti nam cijenu, odnosno dati nam kvalitetnu uslugu za cijenu koju možemo platiti. Uh-huh. Spominjali smo se tu još i drugi projekti poput žičare u koju će se ulupati jako puno novca, dakle nismo u nekakvom šladmingu na skijalištu pa da žičara toliko košta, kažu mnogi. Apsolutno, mislim mi imamo preskupu žičaru, imamo naravno velebne fontane, imamo zlatne WC, a fali nam mjesta u vrtiću, mostovi nam se raspadaju, nemamo dovoljno škola, znači ne razumijemo za koga u biti ti velebni projekti pored kojih se gradonačelnik može slikati i sa kojima se može hvaliti, što oni zapravo znače nama za naš život. Mi bi svi voljeli vidjeti žičaru na Sljemenu, ali bi voljeli vidjeti projekte koji imaju smisla, koji zapravo i žičaru koja košta onoliko koliko žičara treba da košta. I na kraju krajeva da možemo komunicirati sa gradom koji sa upravom ovog grada u kojem živimo. Evo, dakle, uspjeli ste prikupiti velik broj ljudi u subotu. Moje sljedeće pitanje je koji su daljnji koraci? Obično to tako ide. Dakle, neće se vjerojatno na ovom stati. Mislim da je po toga, ispričavam se što prekidam, postao svjestan i Milan Bandić. Evo, danas u današnjem istupu bio nekako dosta smiran. Inače smo navikli gledati njegov dosta bahat nastup, pogotovo prema novinarima. Kao prvo to, mi se nadamo da u budućnosti nećemo imati nasilnika za gradonačelnika koji tako sebi dozvoljava da razgovara sa novinarima, posebno sa novinarkama. Ono što je sljedeće, vidjet ćemo, mi smo napravili pritisak gdje je 21.000 ljudi stala na trg i rekla dosta je. Mi ne očekujemo da će Milan Bandić zapravo reći aha, pa ovo stvarno nije u redu, moram promijeniti nešto u svom načinu. To se neće desiti. Ono mislite da ne, jel? Mislim da naprosto to se neće desiti, ne može desiti. Način na koji je postavljeno upravljanje ovim gradom ne ovisi samo od toga šta će zapravo, na koji način će gradonačelnik osjetiti politički pritisak, on ima puno više vjerojatno nekih usluga koje mora ispuniti. No ono što je nama bitno je da sve ostale političke opcije koje mu drže ljestve u gradskoj skupštini, da shvate da je ovaj pritisak namijenjen i njima. Dobro, tu prije svega mislimo na HDZ, niste politička analitičarka, da. Ali čini mi se da u HDZ-u isto dolazi malo do promišljanja hoće li uopće podržati Milana Bandića bez obzira na dakle, uzvrat usluga u Saboru. Koliko se nama čini, da, prema najnovijim izjavama. Mi se nadamo da će to uroditi plodom. Mi se nadamo isto tako da će uroditi nekom jasnijom porukom. Znači time da oni zaista odbiju taj GUP, a ne da odugovlače proces donošenja recimo tog GUP-a. Isto tako da na neki način pokažu da neće podržati odluke poput poskupljenja odvoza otpada i tako slične štetne odluke. Ono što ćemo mi konkretno napraviti sljedeće, a to je pozivamo ovim putem građanke i građanke da se pridruže. Imamo akciju u četvrtak prije same Skupštine grada Zagreba na kojoj je na dnevnom redu i ovaj generalni urbanistički plan. Pozivamo ih na akciju u kojem ćemo zapravo ujutro od 8.15 ujutro u Ćirilu Metodskoj ispred gradske skupštine ponovo pokazati skupštinarima da šta mislimo o onome što je na dnevnom redu. Da, o čemu će raspravljati u GUP-u. Evo sad još jednu stvar, samo da vas pitam, koliko je zapravo moguće, vjerojatno ste u proceduru upućeni daleko bolje nego ja, koja se ne bavim samo tom temom, nego i s puno drugih stvari, koliko je moguće odugovlačenje oko te odluke GUP-a? Pa evo da sad ne remetimo baš previše planove, mislim, objektivno to nikome ne ide u prilog, jer sad imamo izgovor, dakle, mi smo predsjedateljica Europskim vijećem, sve neke odluke ključne oko koje bi moglo biti mimo ilaženja političkih mogu stajati. Koliko mogu odugovlačiti? Pa zapravo ono što se sad dešava je da HDZ recimo podnosi amandmane,
ti amandmani, ukoliko budu prihvaćeni, može doći do takvih promjena u samom dokumentu da on ponovo ide na ministarstvo. E sad, pitanje je do kad to može tako i do kad će oni to tako odugovlačiti. Ja zaista to ne mogu procijeniti. Ono što je zahtjev je da zaista jednom za svagda se riješimo tog GUP-a i riješimo ovakve ideje o tome da to treba biti GUP što imamo na stolu. Sada ste nam najavili malo čas u studiju ponovno novu akciju ispred Gradske skupštine, dakle u četvrtak uoči zasjedanja GUP-a, ali evo, gledali smo sad zajedno u preskonferenciju MOST-a, pretpostavljam da se u većem dijelu slažete sa MOST-ovcima oko toga. Što bi izdvojili? Pa evo, MOST-ovci su izdvojili neke od neuralgičnih, ajmo reći, točaka, kao ili jasnih dijelova u kojima je jasna neki tip nerada ili zapravo zanemarivanja i klijentelizma koji se dešava recimo na području poslovanja sa zemljištem grada Zagreba, ali mi isto tako imamo ugovore, veoma štetne ugovore za pročistač, veoma štetne ugovore za Arenu Zagreb koji isisavaju novce zapravo iz Zagreba i te ugovore i dodatke na te ugovore potpisuje gradonačelnik i potpisuje ih na način da ne bori se na neki način za interes grada Zagreba kada sklapa te dilove. S jedne strane imamo to, a sa druge strane imamo zapravo cijeli sustav vođenja grada koji isisava na neki način novce za nepotrebne projekte i tako dalje. To je kao neki perpetuum mobile koji se već odvija već jako dugo u gradu Zagrebu, pa tako smo recimo prošle godine bio, koliko se sjećam, istup vijećnika Zagreb je naš, koji su tvrdili zapravo da male komunalne akcije, znači akcije, stvari koje grad radi u određenim četvrtima ili mjesnim odborima, popravke, dječje igralište i tako dalje, koštaju puno više nego šta bi zapravo koštali samo sa najobičnijim ponudama na tržištu i tako dalje. Pa je tako jedan od vijećnika u Donjem gradu zapravo otkrio i aferu o WC-u na Krešimircu koji je pretplaćen 10 puta i više. To su zapravo, a pritom mi imamo vijeća četvrti, mjesne odbore koji u stvari imamo 17 vijeća četvrti koji u biti ne mogu praktički ni o čemu odlučivati, koji opetovano neki od njih traže da vide troškovnike, na šta se troši u gradu, na šta se troši kada se koliko točno koštaju sve radnje koje se izvršavaju u njihovim kvartovima i do toga ne mogu doći. Znači, grad je zapravo jedan netransparentni sustav u kojem se način odlučivanja kako trošimo pare donosi negdje na vrhu, odnosno u nekom sustavu koji je zapravo potpuno nerazrađen. Već je sad zanimljivo vidjeti gdje je ova 1 milijarda kuna manjka u proračunu nastala, pa možda evo tako i vodeći ljudi mjesnih odbora saznaju na što je potrošeno, možda za njihove dijelove grada. Apsolutno, znači troši se, naši vijećnici u različitim dijelovima grada mogu posvjedočiti zapravo o tome kako se velike pare troše na stvari o kojima nije recimo odlučeno u vijećima i tako dalje. Mi ono što moramo mijenjati je način upravljanja ovim gradom, znači ne možemo imati tako robusan sustav zapravo predstavničke, ajmo reći, predstavničke demokracije po kvartovima i mjesnim odborima, da ta vijeća nemaju zapravo nikakvu mogućnost da u stvari utječu na ono kako se troše novci i kako se upravlja ovim gradom. Hvala vam puno na ovoj analizi. Evo, pratit ćemo naravno sve što će se događati u četvrtak ispred gradske vijećnice. Hvala puno. Hvala vama.